način kronologiju tih događaja, utvrditi ko je zapravo to odgovoran. Mi mislimo da je to afera svih afera u gradskoj vlasti. Vi ćete sigurno imati pitanja i nekih drugih. Danas smo imali odluku Visokog upravnog suda. Dakle, posle preskonferencije, kada Trpimir izložio u kronologiju što se tiče plinare, otvoreni smo za sva druga pitanja. Danas je Visoki upravni sud učinio prvi korak u poništavanju, ja sam duboko uvjeren, ove potpuno nezakonito je protuustavne i protustatutarne odluke Gradske skupštine koja je donesena po diktatu, rekao bih, gradonačelnika Tomaševića i predsjednika Gradske skupštine Klisovića. Da stvar bude gora, tu odluku su forsirali ljudi koji su studirali ili završili pravni fakultet. Dobro se možemo prisjetiti kako je izgledala ona sjednica 9. prosinca na kojoj sam upozorio i gradonačelnika i predsjednika Gradske skupštine da prestanu i da nestave na dnevni red odluku koja potencijalno može nanijeti veliku štetu ne samo korisnicima mjere roditelja odgojitelja nego svim građanima grada Zagreba. No, ja vam želim potanko objasniti što se događa u Gradskoj plinari Zagreb. Naime, trenutno u Gradskoj plinari Zagreb se događa jedna afera koja u financijskom smislu ima težinu od par milijardi kuna. Naime, vjerujem da vam je poznato da Zagrebačka plinara zapravo ima dvije tvrtke. Jedna tvrtka je Zagreb plinara opskrba, a druga je plinara distribucija. Sve ovo što se događa, zapravo događa se u plinari opskrba. To je tvrtka u vlasništvu grada Zagreba koja je zadužena za nabavu plina i za prodaju tog plina krajnjim korisnicima, građanstvu, odnosno poduzetništvima, a druga tvrtka, to je plinara distribucija, je tvrtka koja nema nikakvih problema. Naime, sve do 6. mjeseca prošle godine, a to je upravo mjesec u kojem je Tomislav Tomašević preuzeo izvršnu vlast u gradu Zagrebu, obje ove tvrtke su poslovale više nego pozitivno. One su na godišnjoj razini ostvarivale milijunske dobitke. Kasnije, kad se u 6. mjesecu pojavila nova gradska uprava, uprava gradske plinare je opskrba, naglašavam opskrba, je u nepunih 10 mjeseci ostvarila gubitak u iznosu od preko 350 milijuna kuna, a procjenjuje se, to je izravni gubitak, a procjenjuje se da će neizravni gubitak toga biti više milijardi kuna.